Turistički rezultati u prvom dijelu godine odlični. Splitski gradonačelnik planira nova parkirališna mjesta pored atraktivne turske kule. Predstava Judita je jedno od najboljih iznenađenja u programu 70. Splitskog ljeta. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate vijesti televizije Jadran. U srcu smo turističke sezone, svi turistički putovi vode k jednoj destinaciji, u ovom slučaju Splitu, koji ovaj vikend, kao što smo već nekoliko puta rekli kroz emisiju, postaje centar svita. Sve je spremno za veliki spektakularni trenutak i da se podvuče crta ispod dosadašnjih turističkih rezultata u prvom dijelu godine. Izvještava kolegica Mija Krasić. U prvom polugodištu u Hrvatskoj je ostvareno preko 28 milijuna turističkih noćenja. Hrvatski turizam ulazi u glavni dio turističke sezone s pozitivnim trendovima i rezultatima turističkog prometa. Pokazuju to podaci sustava e-vizitor prema kojima je u Hrvatskoj od siječnja do kraja lipnja ostvareno preko 7,2 milijuna dolazaka i 28 milijuna noćenja, što u odnosu na isto razdoblje lani predstavlja rast od 7% u dolascima i 3% u noćenjima. Od toga je na Jadranu ostvareno 25,8 milijuna noćenja, što je 2% više nego lani. Na kontinentu je ostvareno preko 1,1 milijuna noćenja, što predstavlja rast od 7%, dok je tijekom prvih 6 mjeseci u gradu Zagrebu ostvareno 1,2 milijuna noćenja, što u odnosu na isto razdoblje lani predstavlja rast od 8%. Segmentirajući tako turistički rezultat Hrvatske po županijama, u prvom je polugodištu najveće noćenja ostvareno u Istri, zatim u Splitsko-dalmatinskoj županiji te na Kvarneru, a gledano prema destinaciji idu Dubrovnik, Rovinj, Zagreb, Split, Poreč, Umag, a isto tako i Zadar. A kada gledamo prema tržištima, tijekom prvih 6 mjeseci najviše se noćenja ostvarili gosti s tržišta Njemačke, zatim ide Slovenija, Austrija, Poljska te UK-a. Kada promatramo realizaciju noćenja po vrstama smještenih objekata, najviše noćenja ostvareno u hotelima, pa objektima u domaćinstvu te onda u kampovima. Turistička zajednica grada Splita također je objavila svoje podatke za 2024. godinu. Izdvojili smo podatke za 6. mjesec, gdje je broj turista u dolascima ukupno iznosio 135.405 te broj 405.102 noćenja. Gledajući indeks dolazaka iz 2023. godine u gradu Splitu u mjesecu lipnju, možemo zaključiti da je broj dolazaka skočio i domaćih i stranih turista. Naravno da je vrhunac sezone u gradu Splitu ovaj vikend, kada se održava 10. po redu Ultra Music Festival, najveći festival elektronske muzike u svijetu, koji redovito dovodi u Split na desetke tisuća turista iz cijeloga svijeta. Gradonačelnik Splita nastavlja s najavama važnih projekata u Splitu u budućnosti. Na redu su parkirališna mjesta i garaža na lokaciji Turska kula. Gradonačelnik Ivica Puljak upravo iza mojih leđa u gradskoj upravi još je najavio kampanju Gradi se u svih 16. Kroz kampanju je najavio kako će se svakog dana u 9 sati predstavljati novi projekti u gradu Splitu. Pa tako se i danas na istočnoj strani Turske kule predstavilo idejno rješenje projekta Park and Ride garaža Turska kula. Nazočni su bili također osim gradonačelnika zamjenik Bojan Ivošević i direktor prometa Davor Matošić. Riječ je o javnoj garaži koja će osigurati novih 620 mjesta, od čega je 31 predviđeno za osobe s invaliditetom. Nisu zanemarili ni taksi stajališta, za njih je osigurano 20 mjesta i također za romobile i bicikle čak 50 mjesta. Voljela bih također naglasiti kako u sklopu tog idejnog rješenja osigurano i stajalište za autobuse. Riječ je o investiciji koja je vrijedna gotovo 15 milijuna eura, a do realizacije bi trebalo doći kroz naredne 2 godine. Voljela bi također kazati kako ovu inicijativu pozdravljamo, jer svi znamo kako je u gradu Splitu gorući problem manjak parking mjesta. Osobe s invaliditetom su populacija na koju bi posebno svi mi građani kao i nadležne institucije trebali imati dodatan sluh za njihove potrebe. Tijekom ljetnih mjeseci, kad Split postaje središte turizma, onda jasno i potrebe kupača se podižu na višu razinu. Koliko su splitske plaže pristupačne osobama s invaliditetom, imamo li ih dovoljno, sve to pogledamo u nastavku. Poštovani gledatelji, zaista mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti mog današnjeg gosta u vijestima. Imamo ozbiljne teme, ali svaki put kad je
ovdje u studiju meni je užitak i zadovoljstvo i kad ga susretne privatno, a evo, kada govorimo o ozbiljnim temama vezanima za grad Split i za ljude koji u njemu žive, Dino Sinovčić. Dino, ja vam stvarno, evo, veselje mi što ste u studiju, ne mogu to sakriti. Drago mi je da ste došli i da ćemo govoriti o ozbiljnim temama ovdje u studiju. Tako. Inače, kako ste? Kako provodite ljeto? Pa, ljeto radno. Stvarno, evo, pošto se paralimpijske igre približavaju nekako svom početku, tako se i treninzi intenziviraju. Naporna godina, možda nikad napornija u ovih 20 što sam u sportskom životu. Ali dobro. Mene je to okej, ja sam navikao na to i stvarno uživam u tome što radim. Da, evo, malo prije smo govorili, 7 sati treninga dnevno. Je, naporno je, kažem, možda nikad više u životu ne trenira nego ove godine, ali to opet možda iz perspektive što sam onako zadovoljan sa svim što sam do sad ostvario i sad mogu ići opušten i jednostavno, a kad nešto radim opušteno, možda to tako i najbolje ispadne na kraju. Tako da za sad ide sve dobro, nema ozljeda, to je najvažnije i guramo dalje. Nadam se da ćete zaista na paralimpijskim igrama opet nas razveseliti. Mi se veselimo svakom vašem uspjehu. Ja bar evo, doživljam kao svoje osobno. Veliko ste srce, puno ste puta to pokazali i dokazali. Nekad i veliko srce nije dovoljno. Potrebna je i kap politike, da ne kažem malo više. Mi ćemo ovdje govoriti o jednom vrlo ozbiljnom problemu, a to su zapravo problemi s kojim se susreću u gradu Splitu osobe s invaliditetom. Ljeto je vrućine, mi svi razmišljamo o tome gdje ćemo se ići točati, kupati itd. No i osobe s invaliditetom itekako zaslužuju i opuštanje, i relaksaciju, i rashlađenje u moru. Kakva je situacija? Dakle, evo, krenit ćemo s tim u Splitu. Pa, situacija po meni nije dobra, jer do sada bez ovih radova na Žnjanu smo imali dvije plaže za osobe s invaliditetom. Jedna je na Benama koja nije velikog kapaciteta i drugo je, nekad je problem do nje doći. A druga je ova plaža za osobe s invaliditetom na Žnjanu. Ukazivali smo već prošle godine, kad se znalo da će se graditi taj Žnjan, da moraju napraviti da ta plaža bude i pristupačna, i uredna, i čista za sve osobe s invaliditetom. Nažalost, evo, turistička sezona je počela, a ta plaža ima svojih problema. Znači, lifter malo radi, malo ne radi, ima problema sa strujom. Alge se doli skupljaju, što je jako opasno i za osobe bez invaliditeta, kamoli za osobe s invaliditetom. To što sam to htio reći, da. Tako je. Rukohvati isto tako nisu baš adekvatni, na mjestima ni ne postoje. Prašina, ok, od gradilišta je prisutna, na nju se utjecat ne može, ali nema dovoljan broj parkinga. Jednostavno, ta plaža trenutno ne zadovoljava ni minimalne neke tehničke uvjete da bi ona mogla biti održiva kao takva, a usto još ako dodamo i da se osobe bez invaliditeta dolaze kupat na tu plažu, onda dolazimo do jako velikog problema gdje, evo, i ove godine će dosta osoba s invaliditetom imati poteškoća za okupat se i ono što ste rekli, potražiti svoju mrvu lada i osvježenje u moru. Tako je. Kada govorimo o turizmu, uvijek govorimo, dakle, veliki turistički rezultati i tako dalje. Koliko zapravo imate spoznaje na tome koliko, kako i na koji način se u turističkom smislu odnosimo prema turistima koji su ujedno i osobe s invaliditetom? Pa, u zadnjih par godina velik je porast osoba s invaliditetom koji putuju dijelom zemlje. Iz naše perspektive, mi malo toga nudimo, pogotovo što ako govorimo neki centar grada, malo koji objekt je prilagođen da ta osoba uopće može ući u njega, a kamoli otići na WC odraditi svoje potrebe. Mi imamo, ja mislim, jedan ili dva javna WC-a, s tim da onaj gdje je lučka kapetanija je čak i u privatnom vlasništvu, pa onda taj ključ od tog WC-a nekad bude tamo, nekad ne bude tamo i onda ostaje samo ni jedan WC na Mateušci, što je po meni nije dovoljno, nije dostatno za jedan turistički grad, a nazivamo se turističkim gradom, jer cijelu godinu mi sada imamo turiste. Nije više to da je samo period od 3 mjeseca ljeti, nego jednostavno postali smo turističko središte. Tako da mislim da bi trebali malo više raditi na senzibiliziranju i potreba osoba s invaliditetom u gradu Splitu, jer mislim da prvenstveno to zaslužujemo, a godinama se borimo za neke stvari koje još dan danas nisu. Što je to što vam još fali? Zapravo to sam vas i htio pitati, temeljno pitanje. Zapravo, kako i na koji način se ova gradska vlast koja se hvali često da ona ima srce i dušu i senzibilitet za sve i svakoga, kako se odnosi prema vama? Pa, nažalost, ne na dobar način. Sve ono što su govorili u svojim nekim predizbornim kampanjama da će to biti puno bolje, nije se baš ostvarilo.
stvari koje su se odrađivale i koje su odrađene, ali opet neadekvatno. Evo, mogu i uzeti u primjer Sustipan, koji se isto napravila rampa, što je ok sa one tri skale na početku, ali onda dođete do dijela između dva gdje je nasuto sa šljunkom. I onda ja kad sam došao i vidio to s invalidskim kolicima, da ja se jedva mogu probiti što sam stvarno fizički sposoban. I uvijek kažem da ja sebe ne mogu gledati kao primjer i da je to dobro ili nije, da ima puno drugih osoba kojima su u teže situacije nego ja, koji to fizički ne mogu odraditi. Onda dođemo do problema da se to odradilo, eto, samo da bi se odradilo, da jednostavno funkcija opet nije dobra, kažem. A i treba nastaviti dalje ulagati u pristupačnost i cijelog grada, općenito od središta pa sve do mislim, parkinge neću niti spominjati, nogostupe, dakle, ono, hoćemo se minjati za misto. To je bila super kampanja, kažem, i apeliram ovim putem na građane grada Splita, nemojte se tu zaustavljati, to su mjesta predviđena s razlogom za nas i ja znam da je vama to najlakše, su najbliža ta mjesta gdje vi morate doći, ali s razlogom su tu i kampanja je poručila neke određene stvari na bolje, ali dok mi ne promijenimo mišljenje i percepciju ljudi u gradu Splitu, nećemo ići na bolje. Eto ga, malo smo ovako zagrebali temu, imat ćemo prilika sigurno malo više razgovarati o nekim drugim našim emisijama na ovu temu. Ja vam se puno zahvaljujem, pratit ćemo vas na Paralimpijskim igrama i jedva čekamo da nas razveselite. Daću sve o sebe. Da, dobro. Jel vam nikad, evo samo za kraj, jel vam nikad dosadi sport, jel vam nikad dosadi? Pa nije, ne mogu reći. Onog trenutka kad mi dosadi, više se neću baviti s tim. Tako da, dogod sam sretan, zadovoljan i uživan ovome što radim, bavit ću se s tim. Kad mi dođe ono ultima, okačit ću ovaj kupače o klin i to će biti... Dobro, kupače o klin, ali bogome, na tom klinu ima jako, jako puno medalja. Koliko onako kumulativno, koliko ima? A ne znam, malo će ovo sad bezobrazno zvučati od mene, ali ja brojim samo ove bitne evropska svjetska prvenstva. Tu smo stali na trenutno 8 medalja u zadnjih 7 godina, što je po meni... Imamo kontinuitet jako dobar i vidit ćemo dok će taj niz se nastaviti. Splite moje, vidiš li kakve ljude imaš. Dino, svaka čast. I evo, veselimo se, kao što sam rekao na početku, svakom vašem uspjehu kao da je moje osobe. Hvala još jednom. Poštovani gledatelji, nastavljamo dalje s vijestima. Hrvatsko narodno kazalište predstavlja predstavu Judita, koja će se održati povodom 70. Splitskog ljeta pokraj crkve Svetog Jere na Marjanu, 16. srpnja u 21 sat. 70. Splitsko ljeto nam donosi vječno djelo prvog hrvatskog književnika Marka Marulića pod nazivom Judita u izvedbi Hrvatskog narodnog kazališta. Inspirativni ambijent crkve Svetog Jere na Marjanu gledateljima će pružiti poseban ugođaj ovog prvog hrvatskog epa. Glavnu ulogu Judite utjelovila je hrvatska kazališna glumica Katarina Romac pod redateljskom palicom Dražena Krešića i violončelista Stanislava Kovačića. Stvarno je velika čast dobiti priliku raditi ovako veliki naslov na toj jubilarnoj obljetnici Splitskog ljeta i u tom kontekstu stvarno sam jako sretan na toj prilici. Nadam se da će publika prepoznati neki rad koji smo mi unutra uložili i poistovjetiti se ili barem doživjeti neko iskustvo koje nastojimo mi prikazati u našem čitanju Judite. Mi smo pokušali Juditu čitati univerzalno, nismo se fokusirali na neku rekontekstualizaciju ili neku politizaciju te priče, nego smo se usmjerili na to što ona u svojoj suštini je, a to je na taj neki arhetipski model, ta neka snažna žena koja je u stanju i u prilici prepoznati u stvari, koja je u stanju prepoznati priliku. Meni je Judita nekako me prati i na stolu mi je bila i 21. godine. U ovoj prilici nam je akcentuirala tekst Sanja Vulić, moja draga profesorica, i ovim putem joj od srca zahvaljujem, jer ja vjerujem da je njezina rekonstrukcija Marulićevog jezika besprijekorna. Mi nismo bježali od te poetike
i poezije, kako kaže naš Stanko, što taj tekst nosi sa sobom i nudi, onda se samo izgovori daje nešto. Zainteresiranim gledateljima za predstavu Judita bitno je naglasiti da predstava zbog prirode lokacije na kojoj se izvodi zaprima samo 40 gledatelja, te zbog velikog interesa i malog broja karata predlažemo vam da požurite i rezervirate svoje mjesto na vrijeme, jer nakon premijere predstava će biti izvedena u još samo 3 reprize koje će biti izvedene 19., 20. i 21. srpnja u 21 sat. A Hrvatsko narodno kazalište organizira prijevoz za gledatelje od crkve Svetog Frane do lokacije izvedbe s polaskom u 20 sati i 30 minuta. Muzej grada Trogira je proslavio rođendan i to otvorenjem izložbe 100 lica trogirskih razglednica u izložbenom prostoru u glavnoj ulici. Više u prilogu. Otvorenje izložbe 100 lica trogirskih razglednica održalo se u izložbenom prostoru Muzeja grada Trogira u Glavnogradskoj ulici. Izložba je to kojom muzej želi ukazati na važnost razglednica kao dokumenta prošlosti, te potaknuti na sustavni otkup i darovanja odvijanja pod pokroviteljstvom grada Trogira, a bit će otvorena svaki dan do 30. kolovoza. To je naziv večerašnje izložbe 100 lica trogirskih razglednica koju otvaramo u muzeju grada Trogira u povodu rođendana muzeja. Naime, 10. srpnja 1963. godine osnovan je muzej grada Trogira. Ove godine bilježimo 61. obljetnicu otvorenja muzeja. Koje je priredila kolegica Danijela Kontić, kustosica dokumentarista, koje je izložila samo jedan mali dio iz zbirke trogirskih razglednica. Razglednice su vrlo zahvalan fond s toga razloga, jer iz razglednica možemo ne samo primijetiti kakav je Trogir nekoć izgledao, kakvi su spomenici postoji u Trogiru, kojih spomenika više nema, već možemo doznati i što šta o trogirskoj svakodnevici, o načine odjevanja naših sugrađana, pogotovo Bučana, što je vrlo zanimljivo zapravo za sve povjesničare, povjesničke umjetnosti, arhitekte koji se bave proučavanjem povijesti Trogira. Mi smo se prilično sačuvali, ima nekakvih malih izmjena, međutim Trogir je sačuvao svoj izgled iz prošlih vremena. Ovo je druga izložba koju otvaramo, a nakon toga u 9. mjesecu otvaramo još izložbe Emila Barkovića i Doris Bekstrom. Tako da nastavljamo u 10. mjesecu Snježane Majer, tako da zapravo mi nastavljamo našu sezonu, a i u 11. mjesecu također biti i događanja i izložbi u ovim prostorima. 61 godinu od osnutka Muzej grada Trogira po prvi put izložbom predstavlja izbor starih razglednica iz svojih fundusa. Od njih 447 autorica izložbe Danijela Kontić, kustosica dokumentaristica, za izložbu 100 lica trogirskih razglednica odabrala je 100 najprezentativnijih, počevši od najstarijih poznatih iz 1897. godine do najmlađih iz 1960. godine. Pa večeras smo u Muzeju grada Trogira imali priliku otvoriti izložbu pod nazivom 100 lica trogirskih razglednica. I zapravo se radi o izboru iz fundusa razglednica Muzeja grada Trogira, koje je Muzej grada Trogira dobio od raznih donacija i ponešto i otkupom. Najznačajnija donacija koja nas je potakla na stvaranje zbirke i sama inicirala ovu izložbu je donacija koju nam je poklonio gospodin Aleksandar Čižak iz Ljubljane. Naime, prošle godine u ovo doba za rođendanski poklon Muzeju grada Trogira pristigao je album sa 231 razglednicom, od kojih je 225 razglednica sa motivom Trogira. Pa namjera ove izložbe bila je upravo da izazovemo emociju, pogotovo kod domaćih ljudi, ali koliko vidim sviđa se svima, jer naš grad je zaista fotogeničan, zaista je lijep i zaista nam pokazuje koliko ovimu pažnje trebamo posvetiti da ga očuvamo upravo ovakav kakav je. Trogir, stoljećima sačuvan, njeguje svoje lijepo lice. Sva sreća da je tako, premda ima i moguće i uočiti na ovim razglednicama poneke promjene,
ali evo, nadamo se da tih velikih promjena u budućnosti neće biti. Izabrane pozdravne i ilustrirane dopisnice te razglednice opisnih tekstovima oplemenila su autorica izložbe Maja Maljković Zelalija, viša voditeljica odnosa s javnošću muzeja grada Trogira. Pa evo, ja se zaista nadam da su svi naši večerašnji posjetitelji, osim osjećaja topline koji vlada u atmosferi, osjetili jedan dašak, barem jedan mali dašak nostalgije, što je zapravo bio i cilj da ova izložba izazove, dakle da pokaže kako je to baciti džir jednim starim Trogirom, onakvim kako ga danas više ga ne prepoznajemo, barem u tom obliku, dosta toga se promijenilo, te zato zaista eto, mislimo da će ova izložba biti interesantna kako domaćim stanovnicima, tako i našim posjetiteljima iz različitih zemalja. Mi inače imamo projekt Trogir Time Travel, na kojem jako često objavljujemo ili blog postove ili objave na Facebook stranici isto imenoj, tako da evo pozivamo sve gledatelje i slušatelje da nas zaprate na Facebooku. Zapravo Trogir je zaista prepun priča i mi se uvijek nekako znamo u muzeju reći da svaki kamen priča svoju priču, pa isto tako i svaka razglednica, svaka fotografija, svaki neki sitni detalj na kamenim spomenicima, na kamenim ulomcima, ma bilo šta priča svoju priču, a pogotovo ljudi, i zaista ima puno Trogirana i Trogirki čije se priče zaista mogu lijepo ispričati, koje su zaista onako životne pitke i koje imaju zaista puno toga za reći i pokazati u svojim obiteljskim arhivima, u svojim fotoalbumima, u svojim zbirkama razglednica. I molimo sve one koji do sada već nisu da slobodno dođu u Muzej grada Trogira i pokažu nam zapravo to svoje blago koje čuvaju unutar svoja četiri zida u različitim škrinjama, ormarima, škafetinima. Tako da zapravo nama je cilj da što više ljudi se upozna sa tim bogatstvom koje Trogir zaista ima. Mi smo zaista vrlo aktivni u suradnji sa našim sugrađanima i oni mislim da zaista prepoznaju to, jer nama nije bitno samo dobiti fizički predmet, nego i zabilježiti ga u digitalnom obliku. Stoga svatko ko želi, zapravo ko se ne želi odvojiti od fizičkog predmeta, a smatra da je zanimljiv, može nam ga dati na uvid, mi ga možemo digitalizirati i naravno vratiti taj originalni predmet. Naravno, nama je jako drago kad mi dobijemo originale i zaista smo zahvalni svim našim sugrađanima koji su nam do sada ustupili svoje predmete, pa najviše ovima koji su zapravo zbog kojih je ova izložba večeras i realizirana, gospodin Aleksandar Čižek iz Slovenije, također naše sugrađanke Perina Vukman, gospođa Sina Karli i također dio je došao iz otkupa iz Fonda Sentinela koji smo otkupili 2014. godine. Ovom prigodom izbor od 100 razglednica s trogirskim vedutama i motivima ima namjeru otkriti nekadašnju ljepotu iznimno fotogeničnog Trogira, tog bisera svjetske baštine, te ukazati na ono što je od prikazanog ostalo, a što nestalo, upozoravajući nas i na ono što bi već sutra u naletu komercijalnih interesa moglo netragom nestati. Svi zainteresirani imaju priliku posjetiti izložbu svaki dan do 30. kolovoza, uživajući u bogatoj zbirci razglednica koje prikazuju raznolike aspekte trogirske povijesti, od arhitekture i znamenitosti do svakodnevnog života građana. Poštovani gledatelji, bilo je to sa vijestima. Gledajte nas i sutra. Do tada lijep pozdrav i do gledanja. Vrijeme danas. Pretežno sunčano, u većini krajeva vrlo vruće. U unutrašnjosti nestabilno, poslijepodne uz jači razvoj oblaka, lokalno mogući pljuskovi s grmljavinom u unutrašnjosti Dalmacije. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni i istočni, na Jadranu sjeverozapadni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka između 33 i 38 celzijevi stupnjeva. Tijekom dana izmjerene su najviše temperature zraka. Split 30, Kaštela 30, Makarska 29, Metković 30, Imotski 28, Omiš 30,
Hvar 31, Supetar 31, Vis 29, Trogir 31, Sinj 29, Vrgorac 28, Zagreb 29. Vrijeme sutra. Prevladavat će sunčano i vrlo vruće, poslije podne u unutrašnjosti uz jači razvoj oblaka, samo rijetko moguć poneki pljusak. Vjetar slab na istoku i umjereni jugoistočni na Jadranu jugozapadi. Najniža jutarnja temperatura zraka od 17 do 23, a na Jadranu od 24 do 28. Najviša dnevna između 33 i 38 celzijevi stupnjeva. Prognoza za sljedeća tri dana. Pred nama je dalje jako vruć ostatak tjedna. Sunčano vrijeme sa mogućim povremenim oblačnim intervalima. Prognoza za sljedećih tjedan dana. Očekuje nas i dalje vruće i sparno vrijeme. Moguće su kratke naoblake, vjetar i dalje slab. Veslači kluba Marina Kaštela proteklog vikenda su sudjelovali na prvenstvu Hrvatske u veslanju koje je održano u Zagrebu. Veslači su se suočili s brojnim izazovima tokom natjecanja, ali ipak su postigli zapažene rezultate. Najmlađi veslači vratili su se kući sa broncom, dok je Marija Marin zauzela visoko četvrto mjesto u kategoriji samaca kadetkinja. Klub odlazi na zasluženu ljetnu pauzu te se vraća spreman za nove izazove u nastavku sezone.